Pozdrav svima, ja sam Tomislav iz trgovine Tomi iz Bedekovčine. Evo ga, došle su nam ove zidne obloge samoljepljive. Dakle, imamo nekoliko modela, odnosno uzoraka, odnosno boja. One su dimenzija 70 x 78 cm. 70 x 78 cm, bijelih imamo uvijek i ovih imitacija cigla imamo uvijek. Ovih drvenih i onih još sivih koje budu i tamnijih, njih nema svaki put, prema tome za njih treba doći i provjeriti kakve imamo, ali bijele i ove imitacije cigle imamo uvijek. Znači, one su debeli, samoljepljive, odlijepi se dole zaštita i zalijepi se na zid. Mogu se lijepiti na pločice, na ciglu, na žbuku, normalno, znači nema nikakvih problema. Djeluju super, jel te, kad treba negdje malo pokriti neki oštećeni dio zida ili za bolju izolaciju, za zvučnu izolaciju i tako. Dostupno u trgovini Tomi u Bedekovčini, trgovini Tomi u Donjoj Stubici. Pozdrav!